Ovako, znači, um, ja smatram da, i zato se i radim podcast, i zato sam i slušao podcaste, uh, i puno audio knjiga, mislim, ja kad sam 2000, ja sam ti 2006, 2006. godine, 2005. Uh, 2005. 2006. godine sam čistio podzemne garaže u Zagrebu, na taj način sam se financirao uh, na fakultetu i tad sam ja otkrio audio knjige. Ja sam shvatio, ono, ako radiš negdje ono 8 sati, znači možeš dobiti ono, veću vrednost od toga. Recimo da ja danas upisujem neki fakultet, ja bi odabrao raditi kao portir. <laughs> da, mogu, da učiti, da mogu uh, slušat slušati uh, audio materijale. I zapravo... Mm, to je mene ono počelo ono oplemenjivati. Na?